i to je ključno što je on rekao, poručio onima koji vide kao, koji sebe vide kao njegov instrument u hrvatskoj politici, da se igraju, ali da ništa ne razbiju. Drugim riječima, da sve ostane u okvirima spektakla, trodnevne predstave, bez bilo kakvih konkretnih zaključaka. I vjerujte, tresla se brda, rodio se miš, to će biti konačni epilog. Dakle, ovdje raspravljamo o dva zaključka. Prvi je nalog Vladi Republike Hrvatske da u roku 15 dana riješi određena pitanja. Dakle, to će također ostati bespredmetno. Vlada je instrument, točnije obrnuto, saborska većina je instrument Vlade, od toga neće biti naravno ništa, a drugi je zaključak da se utvrdi odgovornost za ono što se naziva plinska afera, dakle kazneno-pravnu odgovornost, utvrđuje sudbenu vlast, dakle u konačnici DORH treba pokrenuti istrage, a politička odgovornost je potpuno jasna, dakle odgovoran za sve odluke je predsjednik hrvatske Vlade, dakle ministar gospodarstva je njegov pouzdanik, predsjednik uprave HEP-a je njegov eksponent i tu je sve jasno.